Test, test. Siamo secondo. Bonjour. Dobar dan svima. Ja sam Tihana Butorac iz Večernjeg lista i veliko mi je zadovoljstvo što vas danas mogu pozdraviti na dodjeli za najboljeg nogometaša u izboru Večernjeg lista. Za početak pozdravljam gospodina Davora Šukera, predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, gospodina Antu Čačića, izbornika Hrvatske nogometne reprezentacije, naše male goste, pacijente klinike, osoblje i kolege novinare. Predstavit ću vam i naše današnje domaćine. Oni su redom. Gospođa Jasminka Stepan, voditeljica odjela za hematologiju i onkologiju. Gospodin Dražen Klarić, glavni urednik Večernjeg lista. Gospodin Igor Flak, urednik sportske rubrike Večernjeg lista. I naš ovogodišnji laureat, gospodin Ivan Rakitić, igrač Barcelone i hrvatski nogometni reprezentativac. Zamolit ću gospođu profesoricu doktoricu Stepan da nam kaže za početak par riječi o mjestu na kojem smo se danas okupili. Možete mi Evo, lijepo pozdravljam sve uzvanike i čestitam naravno Ivanu. Imate isto ime koje je moj sin, pa mi je to. Znam da vam nije lako, ali tu imate i borce kojima je jednako tako puno puta teško. Ja pozdravljam prije svega našu djecu. Neki od njih su ovdje i stvarno su cijelo vrijeme našeg dijagnostike, liječenja i svih komplikacija jako hrabri kao i vi. Na kojem ste vi mjestu? Niste još na njemu. Znači, Zavod za dječju onkologiju i hematologiju je u stvari referentni centar za solidne maligne tumore dječje dobi. Mi smo često povezani sa nogometom, odnosno moj šef, pokojni docent Čepulić,
je bio također u stvari liječnik, mislim, i reprezentacije Hrvatske i, mislim, Dinama, nisam baš. Ali ja imam svoju tajnu, pa ja sam liječnik bila ženske nogometne reprezentacije Hrvatske. Pa eto, tako smo mi svi povezani nekako sa nogometom. Naravno, nadamo se da će to tako biti i dalje. A zašto? Zato jer svi vi nama možete dovesti nešto radosti i veselja. Pa se eto, nadamo da će biti suradnja i dalje. Za pitanja smo sva otvorena, znači što se tiče nekakvih baš ciljanih pitanja oko odjela. Pa bi ja, evo, prepustila dalje vama mikrofon. Može, hvala vam. A sada ću zamoliti gospodina Flaka da nam kaže par riječi o izboru, njegovoj povijesti i ovogodišnjem pobjedniku. Dobar dan, poštovanje. Pozdravio bih sve nazočne, naravno, predstavnike HNS-a, Ivana i našeg lista. Od 1972. godine bira se najbolji nogometaš godine, što je najstariji izbor u povijesti na ovim prostorima i u susjednim zemljama. Kroz drugu povijest izbora ovu su nagradu osvajali pa velikani hrvatskog nogometa. Najviše puta je to učinio Davor Šuker, pa mi je posebno drago i zaplješćete jednom, 6 puta je bio najbolji. Danas su to neki novi dečki, neki novi junaci i naravno uz ovaj izbor, da vas sad ne nabrajam žiri, imat ćete sve na pismeno. Čestitam još jednom Ivanu Rakitiću i želim hrvatskoj reprezentaciji da izbori plasman na europsko prvenstvo. Hvala. Došli smo i do svečanog trenutka uručenja. Zamolit ću gospodina Klarića da uruči statu pobjednik najboljem nogometašu 2015. godine, gospodinu Ivanu Rakitiću. Evo, zamolit ću gospodina Rakitića da nam se kratko i pridruži za govornicom. Pozdravljam sve vas. Ja mislim da su kao prvo riječi suvišne o svema nama. Mislim, kao prvo mi je najdraže pričat o našoj djeci, jel? Za nas je jako veliko zadovoljstvo družit se sa svima vama. Ja mislim, svi mi koji doma imamo svoje, znamo koliko znači, kako bi rekao, pokloniti jedan osmijeh i družit se sa djecom. Za nas je to stvarno nešto jako posebno. Sa time, kao prvo bi se zahvalio Večernjem listu na mogućnosti biti ovdje sa vama. S druge strane, znam da će mi biti jako teško oboriti našeg predsjednika sa 6, jel sam čuo. Velika mi je čast, jedino što mogu reći da će mi biti još puno veća motivacija da sve te ciljeve koje imamo pred sobom da to postignemo, da ćemo sve od sebe odmah sada u subotu da vratimo tu vjeru i ljubav prema našoj reprezentaciji. Mi ćemo se boriti, sigurno mogu reći da ćemo ostaviti svu snagu na našem travnjaku, tako da nadam se za sve ljude, sve navijače koji su uz nas, da će biti jako ponosni na nas, da ćemo sve od sebe. Još jednom hvala puno Večernjem listu i svim ekspertima koji su glasovali za mene.
da ću dalje sve od sebe i nadam se da ću odmah sad moći početi u subotu i da budemo svi zajedno sretni i uspješni. Hvala puno. Evo, zabrzat ćemo ga još i za par pitanja iz publike. Za početak, evo naši najmlađi gosti, ako imaju neko pitanje, nek slobodno dignu ruku. Je li nekoga nešto zanima? Evo, imamo tu jednog mladog gospodina koji bi nešto pitao. Kako ti je bilo u Sevilji? Osim utakmice je bilo sve dobro. Nažalost, smo izgubili, ali dobro, bilo mi je jako lijepo jer sam imao prelijepe 3,5 godine, ne samo u tom gradu, nego pogotovo u tom stadionu. Bilo mi je jako lijepo, pogotovo osjetiti opet, rekao bih, tu ljubav od svih ljudi u gradu i u stadionu. Kao što sam rekao, nažalost, rezultat nije bio dobar, na tome ćemo poraditi, to sada kad se vratimo bude bolje, ali mi je bilo jako, jako lijepo. Može. Hvala. Jedno pitanje. Koji je bolji grad, Sevilla ili Barcelona? Jedno i drugo je sigurno bolje nego tvoj grad Madrid. To kao prvo. Za mene osobno, jedan i drugi grad jako, jako, jako lijepi. Možda se tiče mog privatnog života, Sevilla još kako bi, ima jedno posebno mjesto u mom srcu, jel? U Barceloni, to je jedan svjetski grad koji stvarno ima sve mogućnosti, tako da bih vas i sve pozvao, koji god imate želju da dođete, vi predsjedniče kao prvi, i tako da stvarno jako mi je lijepo, ne samo u klubu nego i u gradu, a naravno imam jedan kako bih rekao, poseban dio privatnog života u Sevilji i bi ako Bog da jednog dana kad sve ovo završi, jel, da ćete me sigurno, ako me tražite, naći u Sevilji. Ma nije pitanje, ja bih samo još jednom naglasio jednu bitnu stvar. Igor je rekao da se najbolji nogometaš bira od 1972. A izbor je pokrenio tadašnji urednik sportske rubrike Večernji lista, Darko Draženović, koji nas je napustio i od ove godine ovaj izbor nosi ime Darko Draženović. Mislim da je to bitno za naglasiti. Za nas u Večernjaku, a i za sve vas koji ste u sport, jer je Darko Draženović ostavio duboki trag u Večernjem listu, ali i u hrvatskom sportskom novinarstvu. Evo, toliko od mene. Rekli smo 4 fiš paprikaša i ostalo, ne, 4 fiša ostalo paprikaši. Evo, sad sam paprike napravio, moram samo u fiš otići. Ali prije nego što onem u fiš, pardon, ispričavam, ispričavam. Da nam posuđe nije baš adekvatno oprano. Molim. Ali bi neko možda, molim. Ma neko da bi možda, možda ne, bi možda. Molim. Malo to popraviti. Budemo ja neka.
sakrili. Gospodine, ja se vidi pere da ne mora ići. Ne tako, a sigurno i ne slušite ovako, ovako ja prst pisao povrati. A ne ona, ne prst. Eto, pa i sad, samo diši. I himna današnja dok se suši, samo je jedno u mom životu vrijedno, da spustim suzu soka jer tebe volim ja. Jer na neku tu pjesmu, to je himna ova hrvatska. Samo je jedno u mom životu vrijedno, da pusti suzu soka jer tebe volim ja. Život je dala vas kao da je znala da nikad neće nest. Evo šta me sramoti ovaj moj muž sa tvojih usana. Tako Davore, vrti, vrti to, vrti, vrti. Čekaj, ja ću ti pomoći. Predlažem da ti nama tu malo tehnike ove fine, fine rade na ogu to napraviš. Čekaj, hvala što ste nam poslušali. Pa će raditi ta ono, znači ono, ono, samo to po glavu. E, dajte poklone. A mi ćemo dok on to malo. Evo ti. Ček, stani raditi, stani. Pa imamo jednu bolju ideju. Ovako ćeš imati nišan. Evo ovime i završavamo našu službeni dio naše dodjele. Nakon ovoga će gospodin Rakitić sa predstavnicima Večnjeg i klinike obići treći odjel onkologije i vratiti se za dodatne izjave medijima. Hvala vam.
Biće sad odmah. Sada?